A danas, u naše vrijeme, u vrijeme kada je po velikom našem pjesniku i mom prethodniku ludi vjetar htio da ugasi lampu svetu, u naše vrijeme ova stolica, ona produžuje i produžit će i dalje da bude nosilac te svjetlosti i te svetinje. I nikad u istoriji možda nije toliko bilo potrebno da ona sija i da ona zrači u ovim vremenima pomračenosti i zbunjenosti, u vremenima raspamećenosti, u vremenima kada je bratska krv obagrila svako polje i svaku livadu. U ovim vremenima potrebni su mirotvorci, potrebni su čudotvorci, potrebni su svjetlonosci, potrebni su oni koji sobom svjedoče tu svetinju na kojoj počiva svijet i kojoj stremi svijet. Sviće, rujna, zora, sve od brda, pa do mora, odjekuje glasa gora, naroda probudi. Sviće, rujna, zora, sve od brda, pa do mora, odjekuje glasa gora.